Dakle, prvo i osnovno, ja nisam sudjelovao na sastancima sa slovenskim premijerom da bih mogao govoriti o tome šta se tamo razgovaralo i što je točno rečeno od slovenske strane. Fali mi taj podatak i zato tražimo jasan odgovor na ova pitanja. A bilo bi korektno i od slovenske strane da ih i oni iznesu, iako je njihov ministar unutarnjih poslova jučer vrlo jasno govorio da je možda ovo što je kolegica pitala u ovom trenutku direktan povod, ali da je glavni razlog u činjenici da je Hrvatskoj nuđeno da se uključi Frontex i da zajedno sa Slovenijom organiziramo te kontrole. Što bih ja napravio? Ako postoji mogućnost da podijelimo troškove i pojačamo sigurnost naše granice u suradnji sa našim partnerima i prijateljima iz drugih država članica Europske unije, onda je moj odgovor da. Onda je moj odgovor da. Jer ako vi pogledate države članice koje su direktno na udaru migrantskih valova, a to je u pravilu Južna Europa i one koje imaju vanjsku granicu, cijelo vrijeme se od država članica koje su unutar tog područja traži da zajedno s nama podijele teret. I u kontroli granice, ali isto tako i u zbrinjavanju ljudi koji dolaze. A ovo je korak u tom smjeru. Dakle, ako možemo dobiti pomoć, ako je ta pomoć od strane Hrvatske dobrovoljno primljena, onda ja doista ne vidim zašto ta pomoć nije prihvaćena. Jer kao što mi sudjelujemo u misiji, recimo u Poljskoj ili Litvi, gdje pokazujemo solidarnost sa drugim državama i zajedno sa njima branimo, u tom slučaju NATO, ali svejedno i dalje Europu od ugroze, onda ne vidim zašto kad se mi nalazimo u ugrozi, ne bi iskoristili priliku da dobijemo pomoć od onih koji su tu pomoć spremni i željni pružiti, pogotovo ako je posljedica ova koja će se evidentno ovih dana dogoditi.